nekoliko poruka prije nego što krenemo na točke dnevnoga reda, jer kao što znate, danas je sjednica Vlade u 8, budući da potpredsjednik Marić i ja idemo nakon toga u Hrvatski sabor predstaviti proračun za 2021. godinu. Najprije zahvala svima koji su jučer sudjelovali u koloni sjećanja u Vukovaru, kolegama koji su bili u Škabrnji, vama koji ste na drugi način obilježili dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata i dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. Još jednom smo poslali važne poruke o važnosti Vukovara, simbola i hrvatske žrtve i hrvatske pobjede, a ujedno isto tako i svim hrvatskim braniteljima iskazali zahvalnosti onima koji su dali za našu slobodu najviše. Drago mi je da je sa nama bio i potpredsjednik Vlade Boris Milošević jučer, kao što je bio s nama i u Kninu. Također, mi smo za Vukovar u protekle 4 godine zaista učinili znatne napore, nastavili smo predstaviti hrvatskoj javnosti, samo dio toga je u biti prenesen, što je sve ova Vlada uradila kako bi pomogla kvaliteti života Vukovarki i Vukovaraca u svim mogućim aspektima života, gospodarstva, infrastrukture, pa i u ovim bitnim političkim simboličnim porukama, ali isto tako i u kulturi, stambenom zbrinjavanju, europskim fondovima, regionalnom razvoju, komunalnoj infrastrukturi, elektroenergetskoj infrastrukturi, tako da su poruke koje upućujemo ovom gradu konzistentne, stalne i drago nam je da vidimo napredak. U svakom slučaju, naša privrženost da i dalje radimo za grad heroj je tu i bit će tako i u budućnosti. Što se tiče ostalih aktivnosti, istaknuo bih važan projekt vrijedan 81,5 milijuna kuna, digitalizacija arhivskog gradiva iz Domovinskog rata, jedan od projekata kojima je nositelj Ministarstvo hrvatskih branitelja, i tu zahvaljujem potpredsjedniku Vlade Tomi Medvedu, ali i ministru Aladroviću koji podupire ove aktivnosti kroz Europski socijalni fond. Mislimo da je to hvale vrijedan projekt i da će i uz druge projekte koji su financirani europskim sredstvima, osobito veteranski centri i braniteljska populacija, imati znatne vidljive konkretne podrške od hrvatskoga članstva u Europskoj uniji. Od drugih tema, po meni vrlo bitna poruka agencije Moody's, koja nas je podigla za 1 stepenicu, sad smo i po njenim kriterijima na domak investicijskog kreditnog rejtinga na BA1, što znači da smo uz zadržavanje unatoč ovoj krizi COVID-19 investicijskog kreditnog rejtinga kod agencija Standard & Poor's i Fitch i ovdje napravili važan korak naprijed. Imali smo i vrijedan projekt kupnje 21 elektromotornog vlaka od HŽ putničkog prijevoza, od naše tvrtke Končar, vrijedan praktički 150 milijuna eura, također financiran europskim sredstvima, i mislim da je to, ministre Butković, jako dobar potez i za modernizaciju hrvatskih željeznica. U konačnici, investicije u željezničku infrastrukturu su sukladno našim planovima najbitniji kada je riječ o području prometa za iduće desetljeće. Spomenuo bih i jedan od strateških projekata iz europskih fondova koji je došao u fazu potpisivanja konačnog ugovora. Riječ je o otvorenoj znanstvenoj infrastrukturnoj platformi za inovativne primjene u gospodarstvu i društvu, takozvani OZIP, dakle jako veliki projekt na Institutu Ruđer Bošković, projekt koji će omogućiti da se modernizira naš najznačajniji znanstveni institut u nekoliko područja, da se izgradi 5 zgrada, da se modernizira i da Ruđer i Ruđerovci budu i dalje među vodećim znanstvenicima u Hrvatskoj, ovaj put uz potporu projekta koji je izrađivan i planiran proteklih čak 8 godina. Također, mi smo zahvalni ministrici Tramišak, koja je zajedno sa svojim kolegama priredila jednu izložbu Kako europski fondovi mijenjaju Hrvatsku. Ovo je jedan od 5
najvećih projekata uz zračnu luku Dubrovnik, uz širokopojasnu infrastrukturu, uz naravno Pelješki most i financiranje LNG terminala na Krku. Građani ih mogu vidjeti na Zrinjevcu. Lijepo je da i Europska prijestolnica kulture i dalje organizira događaje. Ministrica Obuljen i ja bili smo prošlog tjedna u Rijeci. Otvorena je palača Šećerana, Muzej grada Rijeke, zaista predivan projekt koji pokazuje bogatstvo i povijest i kulturu i gospodarski razvoj jednog od naših najvećih gradova, a ujedno smo vidjeli i prestižna postignuća Jadrangalenskog laboratorija. Dopustite mi da kažem i nekoliko riječi o situaciji sa pandemijom COVID-19, budući da je to tema koja je među nama stalno i bit će s nama još neko vrijeme. Na tu temu se danas održava i sjednica Europskog vijeća na večer u 18 ili 19 sati. Ono što je važno je da u ovom kontekstu brojeva koje vidimo jučer i ovih dana, da još jednom apeliramo da je cijela ova situacija vrlo ozbiljna, to govorimo na svim praktički sjednicama vlade proteklih mjeseci, da smo u tri zadnja tjedna u listopadu imali udvostručenje brojeva zaraženih gotovo svaki tjedan, one su sada povećavale po stopama od 80 do 100%. U posljednja tri tjedna rad se nastavio, ali se bitno usporio, zahvaljujući mjerama koje smo poduzeli. Po stopama od 20 od 5, ovoga tjedna je to otprilike 10%. Dakle, premda rast nije više velik kao u listopadu, zabrinjava i dalje što su brojke na dnevnoj razini visoke, budući da imamo u prosjeku više od 2550 zaraženih dnevno. Mjere su očito usporile širenje epidemije, no krivulja nije počela padati na način na koji bismo mi htjeli da se to dogodi i uz odgovornost naših sugrađana, te trebamo napraviti dodatne napore kako bi se smanjilo opterećenje na zdravstveni sustav. Ova situacija je dovela i do većeg broja preminulih, dakle koji je negdje iznad 35 proteklih dana, što govori dovoljno o ozbiljnosti situacije. Upravo zbog toga mi smo razgovarali jučer i prekjučer kako bi stožer na temelju preporuka i znanstvenika i epidemiološke struke i Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i svih uključenih izradio jedan paket novih mjera kojima ćemo nastojati organizirati naš život, naš rad na način da se smanji i dalje intenzitet i širenje epidemije. Tu je zaista jako važno da se svi pridržavaju mjera i nošenja maski i da se ne rukuju, da se prozračuju prostorije, da se vodi računa o dezinfekciji. Kao i sve zemlje imamo situaciju da smo suočeni sa ovim brojevima sada u jeseni, u konačnici hladne vrijeme dovodi do boravka ljudi više u unutarnjim prostorima. Prema tome sve su to okolnosti koje pogoduju u biti širenju zaraze. Stoga još jednom apeliram na sve, držimo distancu, nosimo maske, nemojmo se rukovati, izbjegavajmo fizičke kontakte, sve ono što nije nužno nemojte organizirati i prozračujemo prostore te smanjimo druženja. Slična je situacija i u drugim europskim zemljama i mi ćemo danas razgovarati i o zajedničkim mjerama, a i u konačnici ovoj temi koju smo vrlo jasno predstavili javnosti u subotu, a to su očekivanja od potvrđivanja, verifikacije, odobravanja jednog od cjepiva koja su u izradi, kako bismo onda došli u situaciju da se provede plan na kojem rade naši stručnjaci i Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Dakle, vremena su zahtjevna, potrebna je i odgovornost i solidarnost svih naših sugrađana. Stoga apeliram još jednom da pratimo preporuke i da ih se pridržavamo onakve kakve donosi stožer i kakve će donijeti u sljedećim danima. Toliko za uvod, hvala vam lijepa. Sada bih molio da nas o stanju vezanom za koronavirus izvijeste najprije državni tajnik Dulibić, a potom i potpredsjednik vlade Božinović. Izvolite. Hvala lijepo gospodine predsjedniče, poštovani predsjedniče Vlade Republike Hrvatske, poštovani članovi vlade. U svijetu se broj zaraženih približava brojci od 56 miliona,
a broj preminulih je veći od 1.343.000. Na 268. dan od pojave koronavirusa u Hrvatskoj zabilježen je 3.251 novi slučaj zaraze virusom SARS-CoV-2. Na jučerašnji dan među zdravstvenim djelatnicima zabilježeno je 1.146 aktivnih te 957 slučajeva samoizolacije. Na bolničkom liječenju je 1.878 osoba, od kojih je 205 pacijenata na respiratoru. U proteklih tjedan dana u bolnicu je zaprimljeno 1.596 pacijenata s COVID-19, a otpušteno je njih 1.086. Bolničkim ustanovama dana je uputa o preraspodjeli medicinskih sestara za rad sa oboljelima od bolesti COVID-19. Utvrđen je broj medicinskih sestara za raspored na privremeni rad u Kliničkoj bolnici Dubrava, druge bolničkim ustanovama te Areni Zagreb. Medicinske sestre će se sukladno potrebama raspoređivati sukcesivno u timovima. Također, bolničkim ustanovama je dana uputa o potrebi osiguranja dovoljnog broja ljudskih resursa za potporu bolničkim koordinatorima koji će pružati informacije o slobodnim terminima zdravstvenih usluga te o nužnom povećanju kapaciteta u jedinicama centralnog naručivanja i dodatnih termina za naručivanje izvan bolničkih pacijenata na specijalističko-konzilijarne preglede te dijagnostičke i terapijske postupke. Ministarstvo zdravstva izdalo je suglasnost da radnici Klinika za kirurgiju lica, čeljusti i usta, Zavoda za kardijalnu kirurgiju i Zavoda za neurokirurgiju KB Dubrava povremeno pružaju zdravstvene usluge u Klinici za bolesti uha, nosa i grla i kirurgiju glave i vrata, Klinici za neurokirurgiju i Zavodu za kardijalnu kirurgiju KBCA Zagreb prema organizacijskim mogućnostima i u dogovoru s voditeljima ustrojstvenih jedinica KBCA Zagreb i u suglasnost ravnatelja navedenog KBCA. Nastavno na zaključak ekspertne skupine kriznog stožera Ministarstva zdravstva da se pružanje usluga zdravstvene njege i fizikalne terapije u kući bolesnika ne smije uskratiti pacijentima u samoizolaciji niti pozitivnim pacijentima ukoliko se radi o neodgodivim postupcima prema procjeni liječnika koji je uslugu indicirao, izdane su upute za provođenje zdravstvene njege i fizikalne terapije u kući bolesnika kod pacijenata u izolaciji i samoizolaciji. S obzirom na epidemiološki kriznu zonu na sjeveru naše zemlje, gdje na području Varaždinske županije sedmodnevni broj novo otkrivenih slučajeva visokih 1500, ministar Beroš posjetio je opću bolnicu Varaždin i obišao šatore za prihvat pacijenata zaraženih koronavirusom kako bi podržao nastojanja lokalnih, zdravstvenih i županijskih vlasti u najboljem nalaženju odgovora na ovu krizu. Protekli tjedan uspostavljen pozivni centar u Ministarstvu zdravstva pokazao se kao važna poveznica pacijenata s koordinatorima u bolnicama i Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje. U prvih nekoliko dana zabilježeno je više od 1200 poziva i brojne pozitivne reakcije pacijenata. Na temelju povratnih informacija pozivnog centra sazvan je sastanak ravnatelja zagrebačkih bolnica koji su izvijestili o povećanju kapaciteta u svojim ustanovama za pacijente iz KB Dubrava, a Gradski ured za zdravstvo o osposobljavanju dodatnih polikliničkih ambulanti u domovima zdravlja Grada Zagreba. Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje je povećao prioritetne liste za naručivanje pacijenata, a rješenje je problem preuzimanja posebno skupih lijekova. Hrvatski zavod za javno zdravstvo je objavio epidemiološke preporuke za dan sjećanja na žrtve Vukovara. Predviđene su stroge epidemiološke mjere uz ograničenje broja sudionika te obvezno nošenje maski. Hrvatski zavod za javno zdravstvo nadopunio je plan uvođenja, provođenja i praćenja cijepljenja protiv COVID-19. Naglasak je stavljen na izazove distribucije i organizacije cijepljenja za cjepivo koje zahtjeva skladištenje na izrazito niskim temperaturama. U okviru priprema za cijepljenje protiv bolesti COVID-19 kao i osiguranje dovoljnih količina doza cjepiva, vrijedno je napomenuti da se isto provodi sukladno stručnim epidemiološkim procjenama kao i karakteristikama cjepiva. U prvih 19 dana mjeseca studenog broj hospitaliziranih bolesnika je gotovo udvostručen, a broj bolesnika na respiratoru se kontinuirano povećava. Trenutni postotak novo zaraženih koji ne dolazi iz samoizolacije je visokih 70%, što znači da se velika većina COVID-pozitivnih sugrađana slobodno kretala i širila zarazu, ne sumnjajući da su možda bili u kontaktu sa zaraženom osobom. SARS-CoV-2 se širi kontaktno te putem aerosola, pogotovo pri slaboj procačenosti prostorije. Vrlo je infektivan te u kombinaciji s osjetljivom populacijom koja do sada nije bila izložena,
tom novom virusu nastaje njegovo rapidno širenje. Stopa smrtnosti nekoliko je puta veća od sezonske gripe, a infekcija može uzrokovati dugotrajne bolesti čak i u mladih i prethodno zdravih osoba. I upravo stoga se ne može dovoljno naglasiti potreba održavanja fizičke udaljenosti od 2 metra uz nošenje maski i higijenu ruku, jer je to najpouzdaniji način očuvanja vlastitog zdravlja. Hvala vam lijepo. Hvala vam lijepa, državni tajniče. Sada bih molio potpredsjednika Vlade i ministra unutarnjih poslova da uzme riječ. Izvolite. Hvala lijepo. Pa evo, proteklih tjedan dana Stožer civilne zaštite donio 5 novih odluka vezanih za pooštravanje, odnosno uvođenje dodatnih nužnih epidemioloških mjera u hrvatskim županijama. I u ovom trenutku u Hrvatskoj imamo 10 županija koje imaju strože mjere od onih koje su donesene na razini nacionalnog stožera i građani u tim županijama već jedno vrijeme žive pod režimom tih novih mjera. Kao što ste uvodno i kazali, u ovom trenutku se razmatraju, odnosno tu su pripremljene opcije uvođenja dodatnih nužnih epidemioloških mjera za razinu Republike Hrvatske, a s obzirom na činjenicu da brojevi, kao što smo i najavili, ukoliko bude ta situacija ovaj tjedan i dalje rastu, odnosno moramo učiniti sve kako bi se održala funkcija zdravstvenog, pogotovo bolničkog sustava u Republici Hrvatskoj. Što se tiče provođenja nadzora, u proteklom tjednu su inspektori izvršili više od 17.800 nadzora poslovnih subjekata, klubova, drugih ugostiteljskih objekata, javnih okupljanja. Izdano je 723 upozorenja uz 20 prekršajnih naloga u iznosu od 600.000 kuna. Međutim, ono što smo najavili i na prošloj sjednici stožera, odnosno preskonferenciji, koordinacija ravnateljstva civilne zaštite, ravnateljstva policije, državnog inspektorata će u sljedećem razdoblju ići sa striktnim mjerama, s obzirom da smo svi skupa procijenili da je već toliko toga izrečeno kad je u pitanju poštivanje mjera, pogotovo od strane pravnih subjekata, da su svi, ne samo pravne osobe, već i građani u Republici Hrvatskoj svjesni koje su to mjere i čega bi se trebalo pridržavati kako bi se usporilo širenje pandemije koronavirusom. Što se tiče opreme, u skladištima ravnateljstva civilne zaštite ima oko 12,2 milijuna različitih artikala, dakle cirka to je 1300 tona zaštitne opreme i koja se redovito izdaje korisnicima, ali se i promptno zanavljaju u skladištima. Evo, hvala lijepa. Hvala vam lijepa. Primili smo na znanje ovu informaciju. Sada prelazimo na druge točke dnevnog reda. Najprije nacrt prijedloga zakona o izmjenama i dopunama Ovršnog zakona s konačnim prijedlogom zakona. Molim državnog tajnika Salapića da nas izvijesti. Izvolite. Hvala lijepo, predsjedniče Vlade. Uvažene članice i članovi Vlade, radi se o iznimno važnom zakonu za građane Republike Hrvatske. Ovim prijedlogom zakona, izmjenama i dopunama, uvodimo novine u ovršni sustav Republike Hrvatske na način da štitimo dostojanstvo dužnika, održavamo ravnotežu između vjerovnika i dužnika i naravno štitimo vladavinu prava u Republici Hrvatskoj. Što se tiče novih instituta koji predlažemo ovim izmjenama, dakle, radi se o predloženim rješenjima o pokretanju postupka ovrhe na temelju vjerodostojne isprave elektroničkim putem. Ono što do sada nismo imali, dakle, elektronički obrazac koji će pojeftiniti postupak ovrhe, koji će se dodjeljivati putem aplikacije javnim bilježnicima u Republici Hrvatskoj na ravnopravan način, abecednim redom na cijelom teritoriju Republike Hrvatske, tako da će, dakle, javni bilježnici imati ulogu povjerenika suda po ovom prijedlogu ovršnog zakona. Što se tiče onoga što muči sve naše građane, to su troškovi ovršnog postupka. Ovim izmjenama i dopunama ovršnog zakona predlažemo
donošenje posebnog pravilnika koji će pojeftiniti troškove postupka, ubrzati ovršni postupak, modernizirati ovrhu i, kažem, štititi dostojanstvo dužnika. Što se tiče troškova, dakle, pojedine troškove, kao što su predvidivi troškovi ovršnog postupka, ovim izmjenama više, dakle, ukidamo, izbacujemo iz ovršnog postupka, a štitimo jedinu nekretninu ovršenika na način da glavnicu za provođenje ovrhe koja je do sada u zakonu 20.000 kuna sada povećavamo na 40.000 kuna. Isto tako donosimo odluku da nema deložacija u zimskom razdoblju, a to je od 1. studenoga do 1. travnja, dakle isto tako u korist naših ovršenika. Uvodimo mogućnost da se, dakle, novi institut, a to je prethodna obavijest, to je da javni bilježnik upućuje prethodnu obavijest dužniku da dužnik može svoju obvezu ispuniti u roku od 15 dana. Ako dužnik tu obvezu ispuni, nema nikakovih troškova ovršnog postupka. Isto tako, sukladno presudi Suda Europske unije, omogućavamo odgodu ovrhe na rok od 30 dana kada se radi o sumnji da su pojedine odredbe ugovora nepoštene. S obzirom na vrijeme koje se u javnom raspravama provelo na ovu temu, smatramo da smo ovim izmjenama i dopunama zakona i novim institutima, posebno modernizacijom ovrhe i elektroničkom komunikacijom, smanjili troškove našim ovršenicima, zaštitili vladavinu prava i, ono što je najvažnije, omogućili da se sukladno zakonu o obveznim odnosima obveze izvršavaju, ali na način da ne opterećuju građane i da zaštitimo sustav. Predlažemo predsjedniče Vlade da prihvatimo izmjene i dopune ovršnog zakona. Hvala vam lijepa. O ovome smo dosta raspravljali i na užem kabinetu, a i ranije. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Dakle, ove izmjene idu praktički po i pojednostavljenju i pojeftinjenju postupka in favorem dužnika. Zahvaljujem. Prelazimo na treću točku dnevnog reda, riječ je o nacrtu prijedloga zakona o izmjenama i dopunama zakona o istraživanju i eksploataciji ugljikovodika. Ministre Ćorić, izvolite. Hvala vam lijepa, gospodine predsjedniče. Ovim nacrtom prijedloga zakona u cijelosti se u hrvatsko zakonodavstvo prenosi direktiva 2014/52, te se u postupke odobravanja projekata nakon izdavanja odluke o procjeni utjecaja na okoliš uključuje zainteresirana javnost. Predloženim zakonom jasnije se definiraju postupci vezane uz izvođenje svih naftno-rudarskih aktivnosti, te regulira mogućnost preklapanja više investitora na istom prostoru za različite svrhe. U svrhu otklanjanja nesigurnosti postupka, odnosno zastoja u realizaciji nakon postupka nadmetanja, utvrđena je suradnja s tijelima nadležnim za prostorno planiranje. U cilju razvoja i korištenja energije iz obnovljivih izvora energije, promiče se geotermalni potencijal Republike Hrvatske kroz ovlast Agencije za ugljikovodike za provedbu istražnih radova i osnivanje razvojnog društva za poticanje razvoja i korištenja geotermalnog potencijala. Utvrđena je zabrana masovnog hidrauličkog frakturiranja kao rizične i opasne aktivnosti. Ovim zakonom propisuju se nove odredbe vezano za dobivanje dozvola za rad naftno-rudarskih postrojenja za izradu ili remont bušotina. Uvodi se isto tako pojam trajnog skladištenja CO2 uz njegovu upotrebu, čime se pridonosi smanjenju emisija stakleničkih plinova. Predlažemo Vladi da utvrdi navedeni zakon i uputi isti u Sabor na prvo čitanje. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa, ministre. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Sljedeća točka dnevnog reda je nacrt prijedloga zakona o izmjenama i dopuni zakona o uzgoju domaćih životinja. Prvo čitanje, molim ministricu Vučković da nas izvijesti. Izvolite. Hvala lijepa, poštovani predsjedniče Vlade, potpredsjednici, kolegice i kolege. Zakon o uzgoju domaćih životinja, koji je stupio na snagu 2018. godine, uređuje se uzgoj domaćih životinja, priznavanje uzgojnih udruženja i organizacija, odobrenje uzgojnih programa, nadležnost za provedbu uzgojnih programa, specifične tehničke aktivnosti vezane za upravljanje uzgojnim programom, proširenje geografskog područja provedbe programa, upravljanje genetskim resursima domaćih životinja, stjecanje statusa izvornosti pasmine domaćih životinja, priznavanje nove pasmine domaćih životinja, očuvanje izvornih pasmina, reprodukcija, zootehnički certifikati, provedba umjetnog osjemenjivanja i osposobljavanje uzgajivača za programe umjetnog osjemenjivanja, vođenje potrebnih evidencija i registara o proizvodnji i prometu zametnih proizvoda, uzgoj sive pčele, katastar pčelinjih paša,
način držanja pčela i korištenje paše, uzgoj peradi, prikupljanje podataka o uzgojnoj vrijednosti konja, nadležno tijelo, nadzor i kontrola, te druga pitanja važna za provedbu, važna za uzgoj domaćih životinja. Osnovni cilj izmjena i dopuna zakona jest osiguranje pravne osnove za definiranje uvjeta uzgoja i zaštite sive pčele koja je izvorna hrvatska pčela, omogućavanje priznatom uzgojnom udruženju, vođenje registra uzgajivača matica te reguliranje operativne provedbe poslova pašnog reda. Analizom normativnog okvira ocijenjena je potreba daljnjeg unapređenja za skrb o domaćoj izvornoj sivoj pčeli zato što nije propisana mogućnost da se uvjeti uzgoja sive pčele do sada dodatno urede pravilnikom. Nadalje, brišu se odredbe koje se odnose na vođenje katastra pčelinje paše jer isti nije nikad zaživio i provedba ovih odredbi je bila otežana u praksi. Umjesto toga uređuje se pravna osnova za vođenje poslova vezanih za provedbu pašnog reda od strane Hrvatskog pčelarskog saveza. Izmjene zakona nemaju fiskalne učinke. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi prijedlog odluke o pokretanju postupka izrade strategije za sprječavanje korupcije razdoblje 2021-2030. Molimo državnog tajnika Salapića da nas izvijesti. Izvolite. Hvala lijepo, predsjedniče Vlade. S obzirom da se radi o strategiji koja istječe krajem 2020. godine, potrebno je donijeti novi nacionalni strateški okvir za područje sprječavanja korupcije za razdoblje od 2021. do 2030. godine. Aktivnost formiranja novog strateškog okvira u ovom području navedena je u programu Vlade Republike Hrvatske, a planirana je u sklopu nacionalnog programa reformi za 2020. godinu. A područje borbe protiv korupcije jedno je od strateških ciljeva u prijedlogu nacionalne razvojne strategije Republike Hrvatske do 2030. godine. Metoda izrade strategije biti će participativna, odnosno u njezinom donošenju sudjelovati će predstavnici tijela javne vlasti, civilnog sektora, medija, akademske zajednice, predstavnici privatnog sektora i socijalni partneri u okvirima svojih djelokruga i svojih kompetencija. Slijedom navedenoga, predlažemo Vladi Republike Hrvatske da usvoji odluku o pokretanju postupka izrade strategije sprječavanja korupcije za razdoblje od 2021. do 2030. godine. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Sljedeća točka dnevnog reda ima niz podtočki, riječ je o prijedlozima različitim za sudjelovanje oružanih snaga u mirovnim misijama, KFOR na Kosovu, Sea Guardian u Sredozemlju, prednja prisutnost NATO-a u Poljskoj, zatim aktivnosti stalne NATO skupine protuminskih snaga, 2 EU NAFOR Somalija Atalanta, te generalna odluka o sudjelovanju u operacijama potpore miru Ujedinjenih naroda. Molim ministra Banožića da nas izvijesti. Izvolite. Uvaženi gospodine predsjedniče, potpredsjednici, ministrice i ministri, sudjelovanje Oružanih snaga Republike Hrvatske u operacijama potpore miru, misijama i drugim aktivnostima važan je instrument vanjske i sigurnosne politike Republike Hrvatske koji osigurava ispunjavanje nacionalnih interesa i vanjsko-političkih prioriteta. To je jedna od triju misija Hrvatske vojske koja trenutno sudjeluje u 9 operacija, misija i aktivnosti s ukupno 142 pripadnika. Uzevši u obzir vanjsko-političke prioritete kao iskazane potrebe na području misija, operacija, aktivnosti, radi doprinosa međunarodnoj sigurnosti i ulozi odgovorne članice Europske unije, NATO-a i Ujedinjenih naroda, predlaže se donošenje odluke o sudjelovanju Oružanih snaga Republike Hrvatske uz mogućnost rotacija, i to u operaciji potpore mira KFOR na Kosovu. Prijedlog je da se u 2021. i 2022. godini može uputiti do 150 pripadnika uz korištenje do 2 helikoptera Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Povećanje bi se odnosilo na deklariranje lake pješačke satnije u sektoru Zapad. Operacija potpore mira Sea Guardian u Sredozemlju predlaže se mogućnost upućivanja u ovu operaciju u 2021. godini do 35 pripadnika oružanih snaga brodom Hrvatske ratne mornarice. Aktivnosti ojačane prednje prisutnosti u Poljskoj prijedlog je da se u 2021. godini može uputiti u aktivnost do 90 pripadnika. Aktivnost stalna NATO skupina protuminskih snaga 2, to je aktivnost mornaričkih snaga za savezničke protuminska djelovanja na moru,
težišno angažirano područje Sredozemlje Crnog mora koji pridonosi razini sigurnosti na moru. To je prvo sudjelovanje Hrvatske vojske u ovoj aktivnosti i provjelo bi se ustrojavanjem hrvatsko-talijanskog tima protuminskih ronitelja koji bi se nalazio na brodu ratne mornarice Talijanske republike. Predlaže se donošenje odluke o sudjelovanju u ovoj aktivnosti u 2021. i 2022. godini s do 5 pripadnika. Operacija Europske unije EU NAVOR Somalija-Atalanta. Predlaže se u mogućnost upućivanja u operaciju 2021. i 2022. godini do 25 pripadnika. Operacijama potpore miru Ujedinjenih naroda predlaže se u 2021. i 2022. godini mogućnost upućivanja do 9 pripadnika u operaciju u Indiji i Pakistanu, u Zapadnu Saharu do 5 pripadnika te u Libanonu do 3 pripadnika. Financijska sredstva za provedbu ovih odluka planirana su u državnom proračunu Republike Hrvatske za 2021. godinu i u projekcijama za 2022. godinu na razdjelu Ministarstva obrane. Stoga predlažem da Vlada usvoji nacrt ove odluke i da prijedloge odluka uputimo u Hrvatski sabor na raspravu i usvajanje. Hvala vam lijepa, ministre. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi sedma točka sa dvije odluke. Jedna je pokretanje postupka za sklapanje sporazuma između Hrvatske i Perua o programu radnog odmora, a druga na istu tu temu sa Australijom. Molim ministra Božinovića da nas izvijesti. Izvolite. Hvala lijepa. Dakle, slijedom diplomatskih razgovora naših predstavnika sa predstavnicima Australije i Republike Peru, došlo se do zaključka da bi bilo dobro potpisati, imati ovakve sporazume kojima bi se odredili uvjeti ulaska, boravka, rada i zapošljavanja mladih, kojima bi se time pružila veća mogućnost da upoznaju kulturu i način života države u koju putuju, uzimajući u obzir da ovu svrhu, ali i činjenicu da u Australiji i Peru živi velik broj Hrvata i njihovih potomaka. S naše strane je definitivno potvrđen interes. Smatram da bi se ovim sporazumom olakšale administrativne procedure i regulirala pitanja poput nadležnih tijela, provođenja, podnošenja zahtjeva, izdavanja dozvola za boravak i rad, ulaska, boravka i rada tijekom dozvole za rad, kao i pitanja odnosa prema nacionalnom pravu te rješavanje sporova za provedbu sporazuma. Napominjem kako ova odluka i sporazumi neće zahtijevati dodatna sredstva iz državnog proračuna i slijedom toga predlažem da Vlada donese odluku o pokretanju postupka za sklapanje sporazuma Hrvatske sa Australijom, odnosno sa Peruom, o programu radnog odmora. Hvala. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi uobičajena odluka o davanju suglasnosti za zaduženja, ovaj put Gospiću, Belišću, Darovaru, Trogiru te općinama Polača i Hum na Sutli. Potpredsjedniče Marić, izvolite. Hvala lijepo, poštovani predsjedniče, poštovane kolegice i kolege. Sva četiri grada i općine ispunjavaju, odnosno dvije općine ispunjavaju zakonom predviđene uvjete. Grad Gospić, zaduženje kod HABOR-a, iznos 3,5 milijuna kuna, 10 godina, 0,1% kamata, sustav javne rasvjete grada Gospića, prva funkcionalna cjelina. Grad Belišće, zaduženje kod PBZ-a, 7,1 milijun kuna, 11 godina, promjenjiva kamatna stopa, vezana za trezorski zapis Ministarstva financija na 91 dan, uvećana za maržu od 1,20%. Sredstva će se koristiti za financiranje nekoliko kapitalnih projekata, kapitalna ulaganja u gospodarsku zonu Sjever, uređenje sportskog trga i pročela zgrade bazena u Belišću, izgradnja rasvjete na rukometnom igralištu u Gatu, izgradnja nadstrešnice uz dom romske nacionalne manjine u Bistrincima, uređenje i upremanje vanjskog rukometnog igrališta u Belišću te tribine za nogometni klub Podravac Bistrinci. Potom grad Daruvar, 1,5 milijuna, kod Erste Steiermarkische banke, otplata 5 godina, kamatna stopa 1,70, kupovina nekretnine za razvoj gospodarske aktivnosti nekadašnjeg zgrada elektrometala u Daruvaru. Grad Trogir, zaduženje kod Raiffeisen banke, 3,850,000 kuna su već zapravo dobili od Vlade Republike Hrvatske za financiranje izgradnje javne rasvjete.
Obzirom na provedbu samog projekta, ostalo je neutrošeno čak 2 milijuna i 850 tisuća kuna, dakle veći dio odobrenog zajma, i sada predlažu da se ovim odlukom, odnosno izmjenom odluke, neutrošena kreditna sredstva u iznosu od tih 2 milijuna 850 tisuća namijenjena za financiranje tog projekta izgradnje javne rasvjete prenamijene i za financiranje novog kapitalnog projekta sanacija deponija u Planom. Što se tiče općine Hum na Sutli, zaduženje kod Zagrebačke banke, iznos 4 milijuna kuna, 5 godina 1,45%, izgradnja građevine sportsko-rekreacijske namjene, druge B skupine, prateći pomoćni prostor uz postojeće nogometno igralište. I na kraju općina Polača, 3 milijuna kuna kod Habora na 10 godina 1,75 za izgradnju multifunkcionalnog sportskog igrališta, građenje građevine javne i društvene namjene Lovački dom i rekonstrukcija i opremanje javne površine park. Hvala lijepo. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo odobrili ove suglasnosti. Još jedna točka u vašoj nadležnosti, prijedlog odluke o imenovanju revizorskog društva za reviziju godišnjih financijskih izvještaja Financijske agencije i konsolidiranih godišnjih financijskih izvještaja FINE za godinu koja završava 31. prosinca 2020. Izvolite. Hvala lijepo. Pa sukladno i uredbi Europske unije iz 2014. godine, a i hrvatskom zakonodavstvu, imenovanje revizorskog društva je u nadležnosti, odnosno mora biti upućeno glavnoj skupštini na usvajanje. S obzirom da se Vlada Republike Hrvatske smatra tijelom istovjetnim glavnoj skupštini, jer FINA istu nema, ovom odlukom predlaže se da Vlada Republike Hrvatske imenuje revizorsko društvo. Predlaže se na temelju zaključka nadzornog odbora FINE izbor revizorskog društva Deloitte d.o.o. za usluge revizije za reviziju izvještaja za 2020. godinu. Nadzorni odbor inače na sjednici održane 9. listopada donio zaključak o davanju predloga Vladi za imenovanje ovlaštenog revizora za reviziju godišnjih financijskih izvještaja FINE kao i konsolidiranih financijskih izvještaja. Inače, proveden je javni poziv od 6. srpnja 2020. godine i uz Deloitte prikupljena je ponuda od KPMG Croatia d.o.o. također za reviziju, analizom visine naknade, stručne sposobnosti ponuditelja, ovisno o broju angažiranih stručnjaka i referenci, kao i ostalim kriterijima, prijedlog je ovakav kakav je naveden. Dakle, predlažemo da se uputi, odnosno da Vlada kao glavna skupština da odluku da se Deloitte d.o.o. imenuje kao revizorsko društvo za godišnje financijske izvještaje 2020. godine FINE. Hvala lijepo. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi 10. točka dnevnog reda, prijedlog odluke o promjeni granice pomorskog dobra radi građenja, rekonstrukcije i održavanja državne ceste DC8. Ministre Butković, izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče, kolegice i kolege. Temeljem Zakona o cestama na inicijativu Društva Hrvatske ceste d.o.o. predlaže se donošenje odluke o promjeni granice pomorskog dobra radi građenja, rekonstrukcije i održavanja državne ceste D8 na katastarskim česticama u KO Omiš. Osnovni razlog pokretanja postupka je izuzimanje čestica iz područja pomorskog dobra radi obnove državne ceste D8 dionice na prolazu kroz grad Omiš s ciljem rješavanja problematičnih točaka na državnoj cesti koje predstavljaju opasnost po život građana i turista za vrijeme turističke sezone. Rješavanje problema predviđeno je rekonstrukcijom dionice predmetne prometnice u duljini od 566 metara, što također zahtijeva uređenje morske obale kako bi se optimizirali troškovi predviđenog zahvata. Izgradnja zahvata je predviđena u 4 faze. Prva faza je izgradnja luke, druga je izgradnja obale, treća rekonstrukcija prometnice, odnosno državne ceste, i 4. faza rekonstrukcija gatova uz obalnu šetnicu. Lučka uprava Splitsko-dalmatinske županije je investitor izgradnje 1., 2. i 4. faze, dok je Društvo Hrvatske ceste investitor 3. faze predmeta rekonstrukcije državne ceste D8. Projektantska procjena troškova rekonstrukcije ceste uključivo i troškove nadzora iznosi 7,3 milijuna kuna bez PDV-a. Slijedom navedenog predlažemo Vladi da donese predmetnu odluku. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi nacrt prijedloga odluke o izmjeni odluke o popisu pravnih osoba od posebnog državnog interesa. Ministre Horvat, izvolite.
Hvala poštovani predsjedniče. Hrvatski sabor je na sjednici održanoj 15. prosinca 2010. godine na temelju članka 11 stavka 7 tada važećeg zakona o sprječavanju sukoba interesa u obnašanju javnih dužnosti donio odluku o popisu pravnih osoba od posebnog državnog interesa. Odredbom članka 14 stavka 3 novog zakona propisano je da Hrvatski sabor utvrđuje popis pravnih osoba od posebnog državnog interesa na prijedlog Vlade Republike Hrvatske. Od zadnje izmjene odluke, pojedine pravne osobe s popisa pravnih osoba od posebnog državnog interesa ukinute su ili su temeljem izmjena propisa postale ustrojstvene jedinice nadležnih ministarstava. Nadalje, pojedine pravne osobe s predmetnog popisa promijenila su svoje nazive, te je stoga potrebno revidirati važeću odluku i to na način da se izmijeni popis pravnih osoba od posebnog državnog interesa. Isto tako, pojedina trgovačka društva više nisu u vlasništvu Republike Hrvatske, te se stoga predlaže njihovo brisanje. Nadalje, od zadnje izmjene navedene odluke osnovane su određene pravne osobe koje su od posebne državne važnosti. Tako je temeljem Zakona o obnovi zgrada oštećenih potresom na području grada Zagreba, Krapinsko-zagorske županije i Zagrebačke županije, ugovorom od 29. listopada 2020. osnovan Fond za obnovu grada Zagreba, Krapinsko-zagorske županije i Zagrebačke županije, koji će obavljati stručne poslove provedbe obnove zgrada oštećenih potresom i praćenje provedbe programa mjera obnove. Stoga se predlaže u popis pravnih osoba od posebnog državnog interesa uvrstiti i Fond za obnovu. Također, predlaže se u popis pravnih osoba od posebnog državnog interesa uvrstiti i Fond za obnovu i razvoj grada Vukovara. Naime, navedeni fond osnovan je Zakonom o obnovi i razvoju grada Vukovara, te je istim određeno da su obnova i razvoj grada Vukovara od posebnog interesa za Republiku Hrvatsku. Slijedom navedenog, predlažemo Vladi Republike Hrvatske usvajanje ove odluke te slanje iste u Hrvatski sabor na raspravu i donošenje. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijede dvije odluke u nadležnosti ministra Aladrovića, davanje prethodne suglasnosti ravnatelju Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje za sklapanje ugovora o nabavi informatičke opreme putem financijskog leasinga te sklapanje ugovora o uvođenju novog IT sustava za upravljanje ljudskim potencijalima. Izvolite. Hvala gospodine predsjedniče, poštovane kolegice, poštovani kolege. Vezano za točku 12a financijskim planom Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje za 2020. godinu i u projekcijama za 2021. i 2022. godinu, predviđena je nabava informatičke opreme putem financijskog leasinga za potrebe zavoda za razdoblje od 48 mjeseci. Nabavom nove informatičke i infrastrukturne opreme dijelom će se zamijeniti dotrajala oprema koja je u funkciji više od 10 godina i modernizirat će se poslovni procesi. Nakon provedenog postupka javne nabave prihvaćena je ponuda zajednice ponuditelja Comping d.o.o. Zagreb i Erste Steiermärkische S-Leasing d.o.o. Zagreb, a nositelj ponude je Erste Steiermärkische S-Leasing d.o.o. Ukupna cijena predmetne nabave iznosi 9.809.928,32 kune, od čega će iznos od 2.449.192 kune teretiti stavke proračuna po godinama od 2021. do 2024. godine. S obzirom na to da ravnatelj zavoda ne može bez prethodne suglasnosti Upravnog vijeća i Vlade Republike Hrvatske poduzimati pravne poslove čija je vrijednost veća od 5 milijuna kuna, Upravno vijeće je dalo prethodnu suglasnost, stoga se predlaže Vladi Republike Hrvatske donošenje predmetne odluke. Vezano za točku 12b, uvođenje novog IT sustava za upravljanje ljudskim potencijalima dio je šireg HR projekta kojeg provodi Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje. Projektom se želi doprinijeti povećanju učinkovitosti kroz modernizaciju upravljanja ljudskim potencijalima s ciljem kvalitetnijeg pružanja usluga korisnicima. Projekt, između ostalog, uz uvođenje novog sustava za upravljanje ljudskim potencijalima obuhvaća i podizanje svijesti zaposlenika zavoda o značaju upravljanja ljudskim potencijalima, edukaciju zaposlenika te uspostavu i opremanje centra za razvoj karijera i selekciju.
Za uvođenje novog IT sustava za upravljanje ljudskim potencijalima Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje odobreno je sufinanciranje sredstvima operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali, a ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava je potpisan 2019. godine. S obzirom na sve navedeno, 85% sufinanciranja se odnosi na ISF, dok je 15% potrebno financirati iz državnog proračuna. Zavod je proveo otvoreni postupak javne nabave, te je prikupio pravovaljane i pravodobne ponude, a odabran ponuditelj, odnosno odabrana prihvatljiva i ekonomski najpovoljnija ponuda je ponuditelja King ICT d.o.o. S obzirom da ravnatelj zavoda ne može bez prethodne suglasnosti Upravnog vijeća zavoda i Vlade Republike Hrvatske poduzimati pravne poslove o stjecanju, opterećenju ili otuđenju imovine čija je vrijednost veća od 5 milijuna kuna, Upravno vijeće zavoda je dalo prethodnu suglasnost, stoga se predlaže Vladi Republike Hrvatske donošenje predmetne odluke. Hvala vam. Hvala vam lijepa, ministre. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi prijedlog zaključka o prihvaćanju prijedloga Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije za produljenje primjene karte regionalnih potpora za razdoblje 2014-2020. Ministrice Tramišak, izvolite. Hvala lijepo, predsjedniče. Poštovani predsjedniče i članovi vlade, navedenim prijedlogom zaključka Ministarstvo regionalnog razvoja fondova Europske unije i Ministarstvo financija zadužuju se da prijave Europske komisiji namjeru produljenja postojeće karte regionalnih potpora do 31. prosinca 2021. godine. Naime, u skladu sa komunikacijom komisije o produljenju i izmjenama smjernica za regionalne potpore u razdoblju 2014-2020. od 8. srpnja 2020. godine, a vezano uz moguće gospodarske i financijske posljedice pandemije bolesti COVID-a, za poduzetnike Europska komisija je pozvala države članice da prijave namjeru produljenja karte odobrenih potpora za navedeno razdoblje. Karta regionalnih potpora Republike Hrvatske prihvaćena je u 2014. godini i trebala je biti na snazi do 31. prosinca 2020. godine. Njom su utvrđena područja na kojima se mogu dodjeljivati državne potpore, a koje će poticati gospodarski razvoj određenog područja. S obzirom da je u Republici Hrvatskoj nova nacionalna klasifikacija statističkih regija, koja treba stupiti na snagu 1.1.2021. godine i kojom će Republika Hrvatska biti podijeljena na 4 NUTS-2 statističke regije, Panonsku Hrvatsku, Jadransku Hrvatsku, Grad Zagreb i Sjevernu Hrvatsku, u konzultacijama s Europskom komisijom zaključeno je da će se primjena izmijenjene karte prema ovoj novoj klasifikaciji statističkih regija od 2021. godine biti moguća nakon donošenja, odnosno usvajanja novih smjernica na razini Europske komisije za regionalne potpore 2022. do 2027. očekivano od travnja 2021. godine. Hvala. Hvala vam lijepa. Važno je da se taj travanj 2021. realizira jer će imati konkretne pozitivne efekte i na Hrvatsku. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi prijedlog uredbe o izmjeni uredbe o nazivima radnih mjesta i koeficijentima složenosti poslova u javnim službama. Ministrice Vučković, izvolite. Hvala lijepa, poštovani predsjedniče, kolegice i kolege. Riječ je o prijedlogu izmjene uredbe o nazivima radnih mjesta i koeficijentima složenosti poslova u javnim službama, kojima se dosadašnji naziv iz uredbe Državne ergele Đakovo i Lipik usklađuje sa aktom o osnivanju. Naime, u dosadašnjoj uredbi stajalo je Hrvatski centar za konjogojstvo Državna ergela Đakovo i Lipik, te se predlaže naziv uskladiti s aktom o osnivanju na način da se umjesto Hrvatskog centra za konjogojstvo Državna ergela Đakovo i Lipik u buduće da stoji Državna ergela Đakovo i Lipik. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Sljedeća točka dnevnog reda je uobičajeno davanje mišljenja Hrvatskom saboru na različite prijedloge. Najprije Zakon o obrtu. Ministre Ćorić, izvolite. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče. Dakle, predlažemo vladi da ne prihvati predmetni prijedlog zakona. Naime, ovim prijedlogom zakona predlaže se ukinuti plaćanje obveznog komorskog doprinosa. Međutim, ističemo da se inicijativama ukidanja obveznog članstva u Hrvatskoj obrtničkoj komori treba pristupiti s dužnom pažnjom. Uz odgovarajuću procjenu oportunosti takve odluke, upravo zbog javnopravnog karaktera Hrvatske obrtničke komore i javnih oblasti koje su na istu prenesene. Izmjenama zakona trebala je prethoditi opsežna analiza argumenata za i protiv ukidanja obveznog članstva.
utvrđivanje volje članova Hrvatske obrtničke komore i mogućih posljedica na ulogu i funkcioniranje komorskog sustava kao udruženje javnog prava. Iz navedenih razloga smatramo da je ovakav prijedlog zakona nedostatno obrazložen jer mu nije prethodila navedena analiza. Što se tiče točke 15.2, riječ je o prijedlogu zakona o izmjeni zakona o Hrvatskoj gospodarskoj komori istog predlagatelja. Predlaže se Vladi Republike Hrvatske da ne prihvati predmetni prijedlog zakona. Razlozi za to su slični. Dakle, ovakvim inicijativama treba pristupiti s dužnom pažnjom uz odgovarajuću procjenu oportunosti takve odluke, kako zbog javnopravnog karaktera Hrvatske gospodarske komore i javnih ovlasti koje su na nju prenesene, tako i zbog činjenice da je prijelaz na dobrovoljno članstvo opcija za koju je potrebno ispuniti preduvjete u smislu postepenog povećanja prihoda iz vlastitih aktivnosti. Izmjeni zakona trebala bi prethoditi i opsežna analiza argumenata za i protiv ukidanja obveznog članstva, utvrđivanje volje članova Hrvatske gospodarske komore i mogućih posljedica na ulogu i funkcioniranje komorskog sustava u Republici Hrvatskoj, što u slučaju ove inicijative nije razvidno. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa. Ministre Ćorić, tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Zatim mišljenje na zakon o Hrvatskoj gospodarskoj komori. Izvolite. Upravo sam pojasnio. Možemo sada još sa zakonom o interventnim mjerama, ovršnim i stečajnim postupcima za vrijeme trajanja posebnih okolnosti. Državni tajnik Salapić. Hvala lijepo, predsjedniče Vlade. Dakle, klubovi zastupnika zeleno-lijevog bloka i zastupnika SDP-a predložili su izmjene ovog zakona na način da predlažu da se članak 8 stavak 1 odnosi da Vlada svojim odlukama može produživati posebne okolnosti iz članka 2 ovoga zakona. Dakle, ono što je važno za naglasiti i da javnost to čuje, Vlada je učinila brojne mjere koje su pomogle ovršenim građanima. Kao što sam rekao na početku sjednice, u aktualnim izmjenama kojima upućujemo u Hrvatski sabor, omogućit ćemo da se recimo sada za vrijeme pred Božićnice neće moći ovršiti građanima, jer zakon donosimo po hitnom postupku. Što se tiče zakona o interventnim mjerama Vlade koje smo donijeli dakle u srpnju, koji je trajao 6 mjeseci, smatramo da smo tim zakonom pomogli našim ovršenicima, a isto tako navedenim paketom mjera koje smo donijeli u vremenu od početka pandemije do kraja koji se tiču naših ovršenika, pokazali su statistike da su se ovršenici financijski ponašali odgovorno, da se broj ovršenih građana u odnosu na 2018. i 2019. godinu smanjio za više od 100.000 ovršenika, a danas imamo stanje da nam se dnevno oko 1000 blokada sa FINE skida za ovršene građane. Dakle, ovaj prijedlog SDP-a i zeleno-lijevog bloka smatramo neprimjerenim i politički nekorektnim uvodnim okolnostima kojima smo donijeli ozbiljne mjere za naše ovršenike i vjerujemo da će zakon koji je u proceduri sabora to potvrditi dakle, sa svim onim mjerama koje smo najavili izmjenama i dopunama ovršnog zakona. Hvala lijepo. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi prijedlog zakona o dobrovoljnom zdravstvenom osiguranju. Državni tajnik Dulipić, izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Vlada Republike Hrvatske predlaže da se ne prihvati prijedlog zakona o izmjenama zakona o dobrovoljnom zdravstvenom osiguranju s konačnim prijedlogom zakona koji je predsjedniku Hrvatskog sabora podnio Silvano Hrelja, zastupnik u Hrvatskom saboru, aktom od 24. rujna 2020. godine. Naime, postojeće rješenje utvrđivanja i usklađivanja cenzusa za ostvarivanje prava na plaćanje premije dopunskog zdravstvenog osiguranja i sredstava državnog proračuna propisane zakonom o dobrovoljnom zdravstvenom osiguranju smatramo primjerenim i prilagođenim aktualnim gospodarskim mogućnostima. Pri tome naglašavamo da navedeno pravo ne ostvaruju samo umirovljenici, već i druge osigurane osobe, te samim tim ne nalazimo razlog da se predviđeno usklađivanje radi na istovjetan način kako je to propisano zakonom o mirovinskom osiguranju. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi godišnje izvješće o poslovanju FINA za prošlu godinu. Ministre Marić, izvolite. Hvala lijepo. FINA je u 2019. ostvarila prihod u iznosu 941 milijun kuna, što je u odnosu na prethodnu godinu čak 16% više. Najveće povećanje prihoda od naplate predstečajnih nagodbi, stečaja potrošača, digitalnih usluga, poslova elektroničkog poslovanja i poslova riznice. U 2019. godini FINA je zaprimila i državnu potporu, prihodi od europskih fondova, u okviru subvencije iz EU u visini od 18,2 milijuna kuna za nekoliko e-projekata, e-poslovanje, e-pristojbe,
e-invoicing for Croatian public authorities, electronic public identification Croatia, Croatia e-invoicing for local and regional authorities i slično. Rashodi su iznosili 834,9 milijuna kuna, što je 8% više od ostvarenja u 2018. ali 1% niže od plana. Neto dobit 80 milijuna kuna ili oko 3,5 puta više odnosno na 2018. godinu. FINA na dan 31.12. broji 2858 zaposlenika. Reviziju ovih izvještaja obavilo je društvo KPMG Croatia, te prema njihovom mišljenju priloženi financijski izvještaj istinito i fair prikazuje nekonsolidirani financijski položaj društva, te njegovu nekonsolidiranu financijsku uspješnost i novčane tokove za godinu koja je tada završila. Hvala lijepo. Hvala vam lijepa, ministre Marić, tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Prelazimo na godišnje izvješće o radu Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva za prošlu godinu. Državni tajnik Salapić, izvolite. Hvala lijepo, predsjedniče Vlade. Nacionalna zaklada je u 2019. godini navršila 17. godinu djelovanja u području pružanja podrške razvoju civilnog društva u Republici Hrvatskoj. Nacionalna zaklada s uspjehom zaključila 2019. godinu u kojoj se iz vlastitih programa dodijelila i pratila provedbu oko 300 podrške organizacijama civilnog društva raspoređenih u svim hrvatskim županijama ukupne vrijednosti 41.076.611 kuna, a kojima je omogućeno zapošljavanje, odnosno radni odnos za ukupno 628 osoba, uključivanje ukupno 15.500 volonterki i volontera sa 591.000 sati dobrovoljnog angažmana u programima razvoja lokalne zajednice i demokratizacije hrvatskog društva. Slijedom navedenih činjenica predlažem Vladi Republike Hrvatske da na navedeno mišljenje da pozitivan stav i da ga prihvatimo i pošaljemo u Sabor. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi izvješće o izvršenju plana upravljanja vodnim područjima. Razdoblje 16-18. Ministre Ćorić, izvolite. Hvala vam lijepa, gospodine predsjedniče. Predmetnim izvješćem obuhvaćeno je trogodišnje razdoblje izvršenja plana upravljanja vodnim područjima od 2016. do 2018. godine, te sadrži procjenu stanja voda i provedbu mjera, odnosno aktivnosti iz ovog plana. Izvješće sadrži preliminarni pregled procjena stanja vode prema rezultatima monitoringa provedenog u razdoblju 2016-2018. za površinske kopnene vode, prijelazne i priobalne vode, podzemne vode, kao i vode u područjima posebne zaštite voda. Od ukupno 268 mjera predviđenih predmetnim planom, u potpunosti je provedeno 127, 59 mjera djelomično provedeno ili je njihova provedba u tijeku, a 82 mjere nisu provedene, odnosno provođene u ovom izvještajnom razdoblju. Provedba razvojnih projekata odvodnje i pročišćavanja komunalnih otpadnih voda je jedna od ključnih mjera čija je vrijednost procijenjena na 2,9 milijardi eura. Većina projekata je pripremljena, na raspolaganju su značajna financijska sredstva iz europskih fondova, te je zaočekivati da će se njihova realizacija ubrzati u razdoblju do 2021. godine. Predlaže se Vlade da uputi mišljenje u Hrvatski sabor o prihvaćanjima predmetnog izvješća. Hvala vam lijepo. Hvala lijepa, ministre Ćorić, tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. I zadnja točka otvorenog dijela sjednice Vlade, izvješće o poslovanju slobodnih zona u Republici Hrvatskoj za prošlu godinu. Također, ministar Ćorić, izvolite. Hvala vam lijepa, gospodine predsjedniče. Predmetno izvješće izrađeno je temeljem podataka koje su dostavili korisnici koncesija za osnivanje kopnenih slobodnih zona, odnosno nositelji suglasnosti za osnivanje lučkih slobodnih zona. U 2019. godini poslovalo je 11 slobodnih zona i to na kopnenom području 7 te na lučkom području 4. U slobodnim zonama poslovalo je ukupno 71 korisnik koji su zapošljavali 2817 djelatnika. Ukupni prihodi svih korisnika slobodnih zona iznosili su 1.690.000.000 kuna, a korisnici su ostvarili dobit u iznosu od 166.350.000 kuna. Ukupan izvoz iz slobodnih zona, uključujući isporuku dobara na tržište Europske unije, iznosio 913 milijuna kuna. U 2019. godini koncesijska naknada iznosila je 774.194 kune i 37 lipa. Predlažemo Vladi da prihvati predmetno izvješće. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa, ministre Ćorić, tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Evo, prije zaključenja otvorenog dijela sjednice Vlade, dok smo mi ovdje raspravljali, dobili smo informaciju da
je Vili Beroš, ministar zdravstva, pozitivan na COVID-19, a koliko vidim u medijima da se dobro osjeća. Je li točno to, gospodine Dulibić? Je, on me sinoć me zvao, imao je temperaturu, pa je se testirao i jutro se je pozitivan, došao je nalaz, ali dobro se osjeća i nema problema. Dobro, evo, i tu smo sada činjenicu saznali. To je koliko ja vidim, 1, 2, 3, 4, 5. Peti ministar koji je dobio COVID. Dobro, zaključujemo sjednicu vlade. Hvala vam lijepa.